Ovo je Edin Gačić od ponedjeljka i trostruki ubojica za kojim policija intenzivno traga i moli građane za pomoć. Svaka informacija se može dojaviti najbližoj policijskoj postaji. Visok je oko 180 cm, mršave tjelesne građe. Početni put je viđen u tamno-plavoj jakni, svijetlim samtnim hlačama, smeđoj pretanoj kapite i nosio dioptrijske naočale. U ovoj je kući u selu Brđani pokraj Konjica živio posljednjih mjeseci. U selu jake policijske snage raspoređene na više lokacija ponovno pretražuju teren na širem području općine i provjeravaju svaku dojavu i informaciju, a obavljaju se i obavijesni razgovori. Sve kako bi se Edin Gačić smjestio tamo gdje ispada i gdje je proveo skoro polovicu svog života. U mirnim Brđanima Rijetkić je pred kamere, još u šoku od zlodjela koje je napravio njihov sumještanin. Normalno da nas je sve šokiralo u nas ovdje u selu Brđanima, uopšte nije nikad bilo nikakvih incidenata da se ovako nešto desilo, da neko nekoga ubije na svirijep način. U bihaćkom zatvoru poluotvorenog tipa Gačić je proveo posljednjih 5,5 mjeseci svoje 20-godišnje kazne i o tome su upozorili relevantne institucije da je potencijalno opasna osoba i predložili mjere zbrinjavanja i zaštite osuđenog, ali i sredine u koju dolazi. I tu je očito prestalo sve. Ja ne znam dakle šta sve je poduzmano, nemam ti informacija, je li poduzeto što je trebalo, nije li poduzeto što je trebalo i tako dalje, to je sad stvar analiza. Kod onih koji su trebali nešto poziviti, jesu li dakle sve uradili što je trebalo? Mostarski neuropsihijatar Miro Klarić ističe kako Gačić ne mora biti šizoidno-paranoidna osoba kakvim su ga ocijenili, ponovno stigmatizirajući duševne bolesnike. Više mu se čini kao karakterno devijantna osoba. Koji su sklone ponavljajućim zlodjelima ili tako teškim povredama ili ubojstvima i rezultati njihove rehabilitacije nije za očekivati nekakvo velike uspjehe. No očito je da u našoj zemlji postpenalne pomoći nema, te da su osobe poput Gačića nakon izdržavanja kazne za sustav tek samo slobodni ljudi.